Kraj raspusta. Mjesec august je pri kraju, a i raspust. To svi znaju. Neću kriti, iskreno velim, pa ja se tome baš i ne veselim. O, bezbrižno ljeto milo, kako nam je ljeto samo lijepo bilo. I godinu cijelu kad bi potrajalo, opet bi nam ljeta bilo malo. Svaku igru i zabavu voli, ali je vrijeme da se vrati školi. Zadaće i lekcije, školsko zvono, graja, opet je na okupu iz razreda raja. Došlo vrijeme obaveza, učenja i rada i dalekom novom ljetu da se čovjek nada. A ima jedan osmijeh, jedne lijepe oči. Ponajviše zbog njih u školu ću doći.